Dobar dan svima. Drago mi je da sedim u ovakvom broju. Pa ću onda prvo reći da smo redatelj, producent, distributer i PR razmišljali da bi održali pres konferenciju. I nakon što smo razmišljali, odlučili smo se da to bude u Kumerovim dvorima, jer smo mislili da će to ta odluka dovesti do više dolaska novinara i fotografa i TV ekipa. A čini se da nam je to upalilo. Ovo je film na određeni način komedija apsurda. Naime, mi smo tražili što su to apsurdi danas u Hrvatskoj i naravno to je jedno neiscrpno vrelo. Ali kad smo tražili mjesto za preskonferenciju, postavili smo sebi pitanje koja je to slika, gdje taj apsurd može doći najviše do izražaja. I zaključili smo da su ova prostorija najapsurdnije mjesto u Hrvatskoj u ovom trenutku, danas u 11 sati i 16 minuta. I zato smo upravo ovdje. Znate, kad govorim o apsurdu, sada Mate podsjetio svojom rečenicom na taj Tuškanac prije nešto godina, jer smo se našli i postavili pitanje o čemu da radimo film. I onda je Mate rekao tri teme. Kuš, koja ti se više sviđa? Ja sam rekao, ajmo sve tri. I onda smo krenuli rad. Kad neko sad pita o čemu se radi u filmu, ja kažem da se film sastoji od tri priče. I da je centralna priča, priča o ministru koji se prilikom postavljanja kamena temeljca u zatvoru i prilikom obilaska tog zatvora zaključao u ćeliju i ne želi izaći. Zbog toga što se on zaključao, se angažiraju svi, njega pokušavaju izvući vani. Ravnatelj SOA-e Goran Grgić, državni odvjetnik Bojan Navojec, njegova supruga Iva Mihalić, upravitelj zatvora Dražen Kin, načelnik osiguranja zatvora Slaven Knezović, savjetnik predsjednika Republike Luka Dragić, premijer, odnosno predsjednik vlade koga glumi Sebastian Kavaca i konačno predsjednik Republike Hrvatske, poljski glumac Daniel Ubricki. To je centralna priča. E sad, zašto se on zaključao? Koje su posljedice da se zaključao? To bi volio da ostane nekakva tajna da to publika otkrije tijekom filma, odnosno da je možemo iznenaditi, šokirati, razveseliti, rastužiti ili neke emocije izvesti, da sad ne valja baš reći sve, svaki detalj sadržaja. Nadalje, uopće snimati ovaj film sam prvo radio s nekim ljudima koji su mi dragi prijatelji od prije, a i otkrio sam neke nove prijatelje i neko novo društvo kao što je Iva, kao što je Luka, sva Slavena sam već prije radio, tako da nije, i sa Vedranom, tako da nije neko otkrića, uzmo ono što je bitno bilo u ovom filmu, kako se film zove, koja je ovo država, znači bavimo se državom, da lokacije na koje snimamo budu autentične. Zato smo zatvor snimali u Lepoglavi. E sad, kako se radnja filma zbiva 2020. ja sam anticipirao budućnost, možda sam malo pretjerao, pa sam zaključio da će ured predsjednika 2020. biti u Visokoj, ko što je najavljeno, pa sam snimao u Visokoj. E sad, da li će mi budućnost pokazati da sam u pravu, nije, to ćemo vidjeti. Što se tiče sjednica vlade, sastanaka premijera sa drugim akterima, to se je zbivalo na autentičnim lokacijama. Naime, snimali smo u Banskim dvorima u sobi za sastanke vlade ili i u sobi za sastanke gdje premijer odvija sastanke i tu se moramo zaista zahvaliti vlade Republike Hrvatske i premijeru i predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću što je to dopustio. E sad, ne samo da je dopustio, nego je meni kao redatelju beskrajno pomogao jer mi je objasnio gdje sjedi predsjednik vlade, gdje sjede gosti, kako se uopće sve to zbiva. Sve neke detalje koje čovjek ne zna, a nisu nebitni za autentičnost cijele priče. I u kojim sobama se šta zbiva, da li se nešto može zbivati u ovoj sobi ili u onoj sobi. Tako da s te strane smo imali jednu veliku pomoć. Čujte, za pitanje vlade ne možete imati boljeg savjetnika od predsjednika vlade. To je nemoguće.
Predsjednika Republike je glumio divan poljski glumac Daniel Obrinski, velika zvijezda evropskog filma, taj zvijezda u svoje 18. godine, sad ima 72, prema tome taj zaista već dugo zvijezda. I ono što je bilo simpatično u tom svemu je bilo za vrijeme nogometnog prvenstva, mi je tri puta poslao SMS. Kad smo pobjedili Rusiju, poslao mi SMS, čestitam, predsjednik Republike Hrvatske Daniel Obrinski. Kad smo dobili Englesku, poslao mi je poruku, ponosan sam na našu domovinu i na naš tim, predsjednik Republike Hrvatske Daniel Obrinski. E sad, kad smo izgubili od Francuske, nije više slao SMS, nazvao je sa rečenicom, bili smo bolji. Ja sam rekao, točno, da bi ga zaista smo bili bolji, šteta da smo izgubili. Tako, i on sam je rekao da se veseli premijeri 17.12. i da će doći ovo. Ja ofirmiram šefa tajne službe. Ravnatelj SOA-e, da. Dakle, ne govorim puno, ali radim puno, jer mi se dogodilo nešto što može smisliti samo Mate Matešić i Vinko Brešan u državi, i to se na neki način mora riješiti. Mi svi očekujemo film sa znatiželjom i uzbuđeni smo. Želimo vidjeti Forspan, da vidimo barem neke dijelove. Veselimo se filmu jer je scenarij stvarno fascinantan. Nadam se da smo na tom nivou i drago mi da sam u ovoj reprezentaciji. Imam još jedno pitanje. Jeste li možda ciljali datum presice?